Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. Što se događa na zagrebačkom odlagalištu otpada? Tko je kriv za prošlogodišnji veliki požar glomaznog otpada na Jakuševcu? Je li zdravlje građana ugroženo? O tome je govorio skupštinski zastupnik Renato Petek. I to ne baš blagonaklono prema gradu, holdingu i čistoći. Donosimo detalje. Prošle godine je gorio požar na Jakuševcu za koji je državni inspektorat 18. kolovoza ove godine utvrdio da je gradska čistoća kriva za prekomjerno odlaganje glomaznog otpada, te im je izrečena kazna od 350 tisuća kuna. To gospodin Mikulić kao državni inspektor, a istovremeno i predsjednik gradskog HDZ-a odradio je svoj posao i inspektorat je dakle utvrdio direktnu odgovornost i također mi dostavio da taj nalog postoji, da je izrečena kazna, kao što sam rekao, i da su oni krivi. Taj požar definitivno je ugrozio zdravlje stanovnika grada Zagreba, tvrdi Petek, a kolika je točno štetnost nanesena građanima nećemo saznati, dodaje s obzirom da uzorci nisu uzeti. Smatra i da su gradonačelnik Bandić te šefovi holdinga i čistoće lagali u službenom odgovoru o kršenju zakona, dobivenoj kazni te odgovornosti oko odlaganja otpada. Lagali su, zataškavaju podatke vezano za ovo i time će samo dodatno demotivirati građane da odvajaju otpad, da pokušamo svi zajedno učiniti nešto što je vrlo važno za budućnost, za ekološku svijest, a to je da što uspješnije gospodarimo otpadom u gradu Zagrebu. Osim o štetnosti zagađenja zraka, građani se pitaju koliko zapravo prekomjerno odlaganje otpada utječe na njihov budžet, s obzirom da mi još uvijek nemamo način na koji mjerimo količinu prikupljenog otpada te po kojoj osnovi mi to plaćamo, rekao je Tihomir Milovac, član kluba nezavisnih zastupnika. Veliki problem Zagreba već godinama. Mnogi europski gradovi naravno riješili su to na kvalitetan način. Nije na nama da kažemo kako se to rješava, ali čak i to smo pokušali još 2017. godine organizirajući tematsku sjednicu upravo na temi recikliranja otpada i gospodaranje otpadom, na što je sam grad donio svoj program i mjere kako će to napraviti u budućnosti, to je bilo 2018. Na Jakuševcu o lanjskom velikom požaru otpada, osim o izrečenoj kazni, odgovornosti, laži i zataškivanjima te nanesenoj šteti za zdravlje stanovnika Zagreba, možemo reći i kako mjesta za odlaganje viška otpada nema, te postupci i odluke cijele gradske uprave za čistoću ovise o poslovnom dogovoru s privatnikom, napominju skupštinari. Od 16. rujna pa sve do danas održavao se Europski tjedan mobilnosti. Inicijativa je to kojom se želi ukazati na previše prometa i štetnost koju on nosi sa sobom. Danas, kao veliko finale, obilježava se Svjetski dan bez automobila. A mi smo provjerili kako Zagrepčani dišu po tom pitanju i mogu li barem jedan dan izdržati bez svog limenog ljubimca. Na današnji dan, 22. rujna, obilježava se Svjetski dan bez automobila. Inicijativa je to sa dugogodišnjom tradicijom gdje svugdje u svijetu gradovi zatvaraju svoj uži centar za promet te na takav način žele osvijestiti koliku štetu promet nanosi. Znate li što se održava 22. rujna? Pa evo, znači dan bez automobila. Moramo zaštititi naš okoliš. Odakle ste vi? Iz Istre. I jeste li upoznati možda svakim slučajem u Istri? Pa tamo je jako slabo, ali i dobro. I kod nas je manje i prometa i malo to drukčije sve. Više zelenila, mora, prirode, malo to drukčije ide kod nas. Ovdje je sve užurbano, bučno, auta. Prema podacima Hrvatskog zavoda za statistiku iz 2017. godine, broj registriranih cestovnih vozila je bio 2.098.159, što je u odnosu na 2016. bio porast od 3,1%. Proporcionalno tome, u odnosu na 2016. u Hrvatskoj bi danas broj registriranih cestovnih vozila bio veći za 12,4%. U sklopu tog Europskog tjedna mobilnosti je i dan bez auti. Što to znači? Da bi trebali svi, dakle ne trebali, nego svi gradovi zatvaraju uži centar grada za automobile, da bismo više hodali i vozili bicikl, koturali se, šta znam. Vi vozite bicikl, uvijek ili? Uvijek po zimi, po ljeti, samo kada je ono veliki snijeg, ne, i kada je velika kiša od mene. Mislite li da je Zagreb dobro, ima dobru infrastrukturu? Ne.
Ne, mislim, idu staze, onda nestanu negdje, onda skrenu, pa ih nema više, tako. Ali definitivno za unapređenje nekakvog fizičkog kretanja je potrebna infrastruktura. Dakle, i za ove romobile, i za bicikle, i za rolšuhe, ja mislim, ne možete... Ja recimo kad vozim po ovome, ja ne zvonim pješacima, to je njihov prostor. Ne možete ljude maltretirati zato što vi nemate gdje voziti. Kad bismo se samo privremeno umjesto automobilima vozili biciklima, rolama, romobilima, ma bilo kojim prijevoznim sredstvima koji ne zagađuju okoliš, sjetimo se samo koliko je manjak prometa za vrijeme pandemije koronavirusa poboljšao izgled našeg planeta u svega nekoliko dana. Koliko bi se tek naša zemlja oporavila kad bismo tu praksu nastavili barem nekoliko puta godišnje. Nacionalni je dan nenasilja nad ženama. Puna su usta danas svima tog velikog problema u društvu. Polažu se vijenci, održavaju konferencije za medije, a svi se kunu da takvom nasilju hitno treba stati na kraj. I onda taj dan prođe, nasilnici nastavljaju s nasiljem, pravosuđe nastavlja biti tromo i korumpirano, a žene, koga briga za njih? Tko im je kriv što trpe zlostavljače? Što ne odo, što se ne suprotstave? Zašto je sve to tako krivo posloženo? Zašto o nasilju puno govorimo, a malo radimo, ne bili smo ga spriječili i zlostavljače kaznili? O tome ćemo s našom gošćom, borkinjom za ženska prava te skupštinskom i saborskom zastupnicom. Gospođom Radom Borić, dobrodošli. Hvala lijepo i pozdravljam gledateljice i gledatelje. Nacionalni je dan nenasilja nad ženama, kao što sam lijepo pročitala taj uvod. Kakvo je danas stanje? Od prilike do prilike ja vas pitam, je li se što popravilo? Pa evo, na neki način se možda i popravilo. Čak se 3 puta godišnje govori o nasilju, to jest o borbi protiv nasilja nad ženama. Evo, vratili smo i 8. marta, on je dugo također bio proskribiran, pa bar oko borbe za ženska radna prava. A evo, imat ćemo i uskoro za 2 mjeseca i Međunarodni dan borbe protiv nasilja protiv žena, koji je vezan uz 16 dana aktivizma. I tu i tamo se nešto govori o nasilju nad ženama kad se dese brutalna ubojstva, ali još uvijek, nažalost, senzacionalistički. Vrlo dobro ste rekli, naše pravosuđe ne samo da je tromo, nego i znamo da se slučajevi koji bi se trebali riješiti po hitnom postupku kada se radi o nasilju u obitelji, tako stoji u zakonu, bi trebalo imati neku vrstu prioriteta, ali vidimo kako izgledaju i korupcijske afere. Pa evo, kao žene se ne možemo buniti da smo uvijek posljednje na redu. Nasilje je zabrinjavajuće, se stalno javljaju nove forme nasilja, zahvaljujući također i medijima, ali rekla bih ponajprije borbi 30-godišnjoj žena i ženskih udruga, ženskih organizacija, ženskom pokretu, feminističkom pokretu. Ipak je, rekla bih, javnost senzibiliziranija na nasilje. Nećete naći osobu koja će opravdavati nasilje. Ponekad će da kako, još uvijek mediji reći, pa eto, bio je ljubomoran, pa ne znam, doista mislim da ljubav i ljubomora ne idu zajedno s nasiljem, i to se treba mijenjati i treba, kao što ste rekli, doista početi raditi i bolje i na preventivi, a to je na obrazovanju. Evo, sami ste rekli, puno se govori o nasilju nad ženama, ali koliko se čini zapravo da bi ono bilo smanjeno? Bojim se da se čini jako malo. Jednu činjenicu nekako svi propuštamo, a činjenica je da temeljni dokument o ravnopravnosti spolova i muškaraca i žena je nacionalna politika ravnopravnosti spolova. Tu nacionalnu politiku vlada je trebala donijeti, novu nacionalnu, ona kasni 5 godina. Ona je taj temelj koji daje mjere, a jedno od velikih poglavlja je upravo poglavlje u borbi protiv nasilja protiv žena. Čak Zagrebačka skupština, da kako uvijek imam puno kritika prema gradonačelniku Bandiću, ali moram reći da i kroz Odbor za ravnopravnost spolova, pa i sve kolegice iz skupština, imamo puno više i dobrih dokumenata i akcija. Međutim, kada se treba dogoditi nešto realno, na primjer, tražili smo na odboru da gradonačelnik za vrijeme COVID krize osigura nekoliko stanova da žene koje trpe nasilje, da ih možemo izmjestiti, eto, nije se više ništa financiralo, pa i to nije došlo u obzir. Kad sam rekla da postoje nove vrste nasilja, prisjetila sam se upravo to. Živimo pandemiju, još ćemo živjeti. Već postoje evropska istraživanja
da se nasilje povećalo za 60% zbog same ove priče o samoizolacijama. Nije jednostavno biti doma, ni muškarcima, ni ženama, niti djeci koji imaju online nastavu, ali sigurno je najteže živjeti doma s nasilnikom ili potencijalnim nasilnikom. I tražili smo isto to da imamo neku kampanju, baradijsku kampanju, da susjedi kada čuju da se nešto događa, reagira. I što je takva kampanja za djecu, ali ne i za žene? Pa znate što, obično eto, i žene se često žrtvuju, pa i znam kako sam radila sa ženama koje su preživjele nasilje. Mnogo žena, izlazak iz nasilja napravite onda kada nasilnik počinje biti nasilan prema djeci. Dakle, ona će još uvijek negdje biti to trpjeti, jer je tako iz naučenog, jer je tako iz stereotipa, i kad počinje nasilje prema djeci, odluči se na taj korak. Evo, i sami ste rekli, mnoge žene ne prijavljuju svoje zlostavljače, brojni su razlozi, ali kako ih ohrabriti da to zaista i naprave, kada svi znamo da sustav, nažalost, ne funkcionira baš najbolje? Pa ne radi se, dakle, samo o sustavu, stvarno je vrlo složeno. Ne mogu niti jednu ženu nagovarati da izađe iz nasilja, dok god postoji rješenje da iz nasilja će ona izaći tako da on izađe iz doma. A ne da žena mora izaći s djetetom iz doma i da mora tražiti mjesto u skloništu. Recimo, jedan od razloga zašto stvari ne funkcioniraju je također da nema prave provedbe Istanbulske konvencije. Znamo i razloge kako se ono što zovemo desne politike su se bunile protiv definicije roda. Dakle, dok god se ne riješi da žena s djetetom ostaje u domu, a nasilni muškarac odlazi iz doma, jer kako će žena izaći koja je često i ekonomski ovisna o muškarcu? Pogledajte, evo, upravo pandemiju. Žene su bile izložene posebno pandemiji, kao medicinske sestre, učiteljice, liječnice, blagajnice. I na kraju bi došle doma, još bi radile sa svojom vlastitom djecom i čak i dodatno više kuhale jer su bile doma. Dakle, dok ne podijelimo odgovornosti između muškaraca i žena prema životu koji imamo, dok žene se osjećaju da mogu izaći iz nasilja, da su ekonomski neovisne, a u doba kad svi živimo prekarno, i muškarci i žene, a posebice žene su onda suočene i sa seksualnim uznemiravanjem na poslu, sa ucjenama na poslu. Tako da je jako, jako složeno, a pravosuđe onda pomaže svojim, na primjer, presudama koje imate za silovanje, koje su jedva koja godina. I na neki način to može samo ohrabriti, recimo, silovatelja ako zna, ako ga i otkriju, da će dobiti tako malu kaznu. Evo, zadnji put kad ste bili i kad smo gostovali na ovoj temi, pričali smo o primjeru župana, primjeri smo o slučaju one policajke koja je zapravo, jer se zlostavljanje nije valjda događalo dovoljno dugo, pa je morala snositi i sudske troškove. Ali, znači, svima su puna usta, ali nasilje se događa zapravo na neki način i tim nepoštivanjem prava žena. Evo, vi ste u politici, vi ste u skupštini, vi ste u saboru. Mnoge stranke, izuzev vaše, to jest vaše koalicije, ne poštuju te ženske kvote. Čak ni to nisu u stanju ispoštovati. Pa tako je. I ono što je u stvari stvarno žalosno, da su mnoge stranke voljnije, a pogotovo velike stranke kao što su bili HDZ, SDP, radije platiti i kazne, jer prema Zakonu o ravnopravnosti spolova došao je taj trenutak, čak je zakon imao i odgodu od 3, da se eto svi naučimo da žene trebaju biti na listama, ali ako se sjećate da lideri stranaka su i govorili da žene nemaju iskustva za voditi kampanje, pa žene, ne znam, nemaju iskustva biti na visokim mjestima na listama, ali već u ovom se sazivu vidi kako žene imaju što za reći, kako znaju što trebaju reći, i ne, dakle, na teme ove koje uvjetno možemo zvati da su teme oko prava žena. Ja mogu, do jučer možda nisam znala, ali danas znam govoriti i o proračunu grada Zagreba, a boga mi o zakonu o koncesijama. Ali ja ću se vratiti još i ovu jednu temu o pravima žena, o kojoj uglavnom govore muškarci, da ne kažem isključivo muškarci, a to je tema pobačaja. To stvarno zabrinjava i trebali bismo dosta dugo vremena, i jako me brine da je sam ministar Beroš prije nekoliko dana, bez da, dakle, iako je bila obveza od 17. Ustavnog suda da se donese novi osuvremenjeni zakon o pravima žena na zdravstvenu zaštitu, koja uključuje dakako i pravo na siguran i besplatan pobačaj, on je govorio na način da
je suspektno kako će taj zakon izgledati. Kako će zakon izgledati oko savjetovanja žena, kao da će se ženama oduzeti poslovna sposobnost, mi ne znamo inače misliti i ne znamo odlučivati same za sebe, i da kako sporan je i priziv savjesti. On čak nije rekao da će se pokušati niti regulirati, a dostupnost je dodatni problem. I u ovom trenutku u Hrvatskoj imate 60% prigovarača savjesti, dok u Sloveniji je samo 3% ginekologa i ginekologinja ne želi raditi zahvat, koji konačno i ustavom zagarantiran piše da svaki čovjek ima pravo na zdravstvenu zaštitu. Za žene to zdravstvena zaštita. Gospođo Borić, o ovoj temi možemo pričati doslovno satima. Ja ću vas u svakom slučaju zvati u... Prije 8. marta. I još ćemo puno o tome pričati. Hvala vam na vašem dolasku i hvala vam što ste izdvojili vrijeme. Hvala i doista pozivam naše sugrađanke i sugrađane, kada čuju, kada znaju da se nešto događa ženama u našem susjedstvu, neka ne zatvaraju uši i oči, jer ono nasilje koje se dešava toj susjedi može se sutra dogoditi njihovim kćerima ili njihovim unukama. A mi idemo dalje sa vijestima. Već tradicionalno početkom tjedna manji broj slučajeva zaraze koronavirusom. No nadamo se da to tradicionalno, odnosno taj broj, neće rasti prema njegovom kraju, odnosno prema kraju tjedna. U posljednje 24 sata tako imamo 144 nova slučaja zaraze uz dvije preminule osobe. Aktivnih slučajeva sada imamo 1894, dok je 278 pacijenata na bolničkom liječenju, a njih 24 na respiratoru. Jednako kao i jučer, u metropoli je zabilježeno 16 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Bilo je riječi o novom testu koji će istovremeno detektirati koronavirus i gripu. Na konferenciji Zagrebačkog stožera spominjao se i razorni potres, od kojega je prošlo točno 6 mjeseci, a obnova još nije započela. U protekla 24 sata u metropoli je testirano 697 osoba, a njih 16 pozitivno je na koronavirus. Jedan učenik je bio pozitivan u gimnaziji, te je izrečena mjera samoizolacije za 24 učenika srednje škole, te i jedne učiteljice u Valdorfskoj školi koja nije na svu sreću bila u kontaktu sa djecom. Isto tako detektirana je jedna novo zaražena zdravstvena djelatnica u privatnom domu. Na svu sreću radimo maksimalno sve i ne ulazi nam COVID u naše domove za starije i nemoćne. Premašena je ukupna brojka od 55.000 testiranja, a u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar pripremaju se za nove testove. Pripremamo se i za jesen, ali pogotovo za doba gripe, tako da očekujemo da će ovih dana nam doći na validaciju testovi koji istovremeno detektiraju i SARS-CoV-2 i oba dva i A i B gripu, tako da ćemo se na vrijeme pripremiti za to. Točno 6 mjeseci prošlo je od jakog potresa koji je pogodio metropolu. Zakon o obnovi Zagreba i okolice je donesen, a sada se trebaju donijeti mjere, te se trebaju osnovati stručni savjet i fond za obnovu. U hostelu Arena smještene su 192 osobe kojima je potres uništio domove. Dodijelili smo 21 stan sugrađanima koji su ispunili kriterije. Zaprimili smo zahtjev za smještaj u 90 stambenih kontejnera, ali smo omogućili i nabavili ih, ali putem mjesne samouprave ipak je smješteno 65 obitelji, odnosno podijelili smo 65 kontejnera za stanovanje, jer su neke obitelji odustale od takvog načina smještaja. No ono što svi zasigurno žele je što prije obnoviti svoje domove. Upisi u srednje škole od iduće školske godine ovisit će izgleda o rezultatima takozvane male mature, to jest nacionalnog ispita za osnovnoškolce. Na zagrebačkim ulicama pitali smo naše sugrađane što misle o toj ideji i hoćemo li na taj način dobiti bolju sliku hrvatskog obrazovnog sustava. Evo što su nam rekli. Pa
ja mislim da je to u redu, jer će se onda kvalificirati koje su škole dobre u kojoj regiji, Dalmaciji, da li je, moći se poraditi na tome šta treba ispraviti u drugim školama i sigurno će biti bolje, usmjerit će te mlade klince odmah u nekom pravom smjeru. Ja mislim da je to dobra stvar. Djeca su naučila šta su trebala i šta sad treba još ponovo ih ispitivati. Ne znam, velim. Ja sam bila sretna kad sam bila oslobođena mature. A mislite da će možda, s obzirom da se pričalo o poplavi petica i odlikaša u školama, da će se možda bolje ipak malo vidjeti na taj način koliko su stvarno naučili i koliko su učitelji problem, bili dobri? Sad to bi trebalo riješiti sa profesorima, ja mislim. Pa nekad je to bilo kad sam ja išao u školu. Ja mislim da to nije loše. Mislim da će im to biti previše. Nisam osobno za to. Mislite da neće se možda pokazati malo bolje kakav nam je obrazovni sustav, koliko nam klinaca stvarno zaslužuje petice koje su dobili, a ima ih sve više? To ste dobro rekao, ali to se može na drugi način provjeriti i vidjeti šta ima u cijelom tom kupusu unutra. Pa mislim da je živa glupost. Da i ovako i onako profesori ocjenjuju to sve, tako da ne vidim potrebu zašto bi se djeca dodatno maltretirala i zašto bi dodatni stres se unosio u sve to. Zbog čega? Pa samo otežavanje puta tim jadnim limačima. Evo, ja imam jedno dijete što je sad peti razred i imam i dvoje starijih i te stalne mijene i to nije dobro ni za djecu, niti za sigurnost njihovu, niti za njihovo ono povjerenje u sustav i tak, to nikakve koristi od toga. Ne mislite da bi se time na taj način možda i pokazalo koliko nam je u stvari dobar i kvalitetan obrazovni sustav, koliko je učenika stvarno zaslužilo petice koje su dobili i koliko je učitelja tu dobro radilo sa tim učenicima? Pa djelomično ste dobro rekli, ali mislim da je matura nije ona uvijek ogled tog osmogodišnjeg rada, nego matura vam je šok, to su dva sata. Taj dan vi možete biti loše, možete biti u nekakvom šoku, ima ljudi koji se ne mogu u momentu ekspresionirati, tako da svesti čitav njihov osmogodišnji rad i možda čak i čitavu njihovu i budućnost, svesti na tih dva sata šok ispita, to je isto na neki način, ne znam, nisam za to. U nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Od 5. listopada u Karlovačkoj vojarni Lušić bit će omogućeno drive-in testiranje na koronavirus. Na taj će se način izbjegavati gužve, a testiranje će moći zatražiti i poduzetnici za svoje potrebe, te će njihovi nalazi biti gotovi u vremenu od 4 do 24 sata, ovisno o broju testiranih osoba i hitnosti. Cijena testiranja iznosit će 700 kuna. U Društvenom domu Rafinerije Sisak sutra započinje akcija darivanja krvi koja će trajati sve do petka. Zbog pridržavanja propisanih higijensko-epidemioloških mjera i Sisačkog Crvenog križa zamolili su sve da ponesu svoje maske za lice, a oni će svakom darivatelju dezinficirati ruke i mjeriti temperaturu. Napomenuli su i da se prije darivanja potrebno dobro naspavati, nešto pojesti i piti dosta tekućine, najbolje vode. Po prvi put grad Velika Gorica osigurao je sredstva za novčane potpore srednjoškolcima kako bi lakše pribavili udžbenike i ostale potrebne obrazovne materijale. Do danas je pristiglo više od 1700 zahtjeva, a obrađeno ih je 500. Zahtjevi se i dalje mogu predati, a novčana naknada iznosi 1000 kuna. Svjetski festival animiranog filma Anima Fest Zagreb ove godine prvi puta se održava u jesenjem izdanju. Anima Fest i ove godine nudi bogat program s pregledom vrhunskih ostvarenja svjetske animacije, te predstavlja kratkometražne i dugometražne radove hrvatskih i inozemskih autora i animatora. Anima Fest Zagreb osnovan je 1972. godine. Drugi je najstariji filmski festival u potpunosti posvećen animaciji. Pokrenut je zahvaljujući globalnom ugledu autora Zagrebačke škole crtanog filma i danas je jedan od najrenomiranijih svjetskih filmskih festivala. Naš Grand Prix kvalificira za Oscara, za Annie Awards u Hollywoodu i za European Animation Awards i svake godine dolazi jako puno gostiju, šalju nam svoje filmove. Lista autora i filmova je doista dojmljiva. Čini mi se da oko 300 filmova ove godine će se pred nama izvrtiti. Dakle, to je pravi jedan slav fantastičnih filmova.
Anima Fest tako je svojevrsno svjetsko prvenstvo u animaciji, na koje je ove godine pristiglo preko 1800 prijava. Ovogodišnje prvo jesensko izdanje održava se neizbježno pod posebnim epidemiološkim uvjetima. Jesenje izdanje Anima Festa desit će se od 28. rujna do 3. listopada u SC-u i Teatru ITD kao glavne festivalskoj lokaciji. Ove godine, naravno, u specijalnim uvjetima nismo odustali od organizacije, nego naprosto idemo samo odgođenom izdanju. Festival će se dešavati svaki dan ovdje. Gledat ćemo natjecanje kratkog animiranog filma, studentskog, hrvatskog, dakle programi kao i uvijek, osim naravno dugometražnog koji smo morali zbog dobro poznatih razloga otkazati. Četiri su tako natjecateljske kategorije, kratkog filma, studentskog, hrvatskog i filmova za djecu. Za veliko natjecanje prijavljen je 861 film iz preko 40 zemalja. A koliko je teško biti izabran, dokazuje podatak da je primljeno 40 filmova iz 27 zemalja. To je manje od 5%. I to je ono najbolje od najboljih iz cijelog svijeta. Tu prednjače naravno Kanada, Francuska, Amerika, Japan, neke tradicionalne zemlje s po broju produkcija. A htio bih istaknuti 4 hrvatska filma, što nije samo razumljivo jer svi hrvatski filmovi da bi ušli u veliko natjecanje u međunarodno moraju biti na tom nivou. A osim filmova, Anima Fest ima i bogat popratni program. Anima Fest ove godine, kao i uvijek, ima bogati povratni program znanstveni simpozij Scanner koji ide po 7. put. Imaće obilje masterklasova, predavanja i imat ćemo naravno posebne programe, retrospektive. Osim naravno retrospektive dobitnika nagrade za životno djelo, ove godine zemlja u fokusu Anima Festa je Mađarska, tako ćemo pogledati čak 6 programa mađarskog takozvanog animiranog filma. Također, u popratnom programu bit će 2 značajne izložbe. Jedna nam je od ovogodišnjeg dobitnika nagrade za životno djelo, to je Georg Schwitz-Gebel, koji dolazi u Zagreb osobno primiti nagradu i kojom ćemo naravno otvoriti jednu retrospektivnu posebnu izložbu u našoj partnerskoj galeriji Kranjčar. Riječ je o izložbi koja će prikazati 60 njegovih odabranih djela iz različitih filmova koje ćemo staviti unutar galerijskog konteksta. Drugu izložbu značajnu kao popratni program ističem izložbu Iza kulisa 2. Anima Fest odvija se na više lokacija, a osim Studentskog centra i Muzeja suvremene umjetnosti, bit će prisutan na zagrebačkim ulicama i u zagrebačkim kvartovima, kroz suradnju sa kulturnim centrima. Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama obilježen je na Općinskom sudu u Zagrebu. Prisjećanje na 3 ubijene žene u maloj sudnici tijekom brakorazvodne parnice 1999. godine. Uz poruku da je svako nasilje neprihvatljivo. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana izmjena oblaka i sunca. Mjestimice malo kiše ili pljusak. Vjerovatnije prema kraju dana. Vjetar slab, a najviša dnevna temperatura oko 25 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će biti djelomično sunčano, ali nestabilno, pa mjestimice može pasti malo kiše ili kraći pljusak. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 17, a najviša dnevna između 23 i 26 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza je relativno nepovoljna.
I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih i emisiju Zoom Zagreb. Večerašnji gost je potpredsjednik Sabora i čelnik Domovinskog pokreta Miroslav Škoro. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, a ostanite i odgovorni te čuvajte zdravlje. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.